Kako uživati u životu ako nas pritišću pogreške i krivnja? U Württembergu imaju izreku koja glasi: više nema šale. Tim riječima i ja želim započeti ovo poglavlje. Dosta je šale. Ovo je vrlo ozbiljno. Kako biti zadovoljni u životu kad nas neprestano pritišću naše pogreške i krivnje? Moram vam odmah reći da zaista shvatite doslovce ove riječi, kada nas pogreške i krivnja neprestano pritišću. Naše nas pogreške i krivnja zaista neprestance pritišću. Zato me posebno raduje što mogu pisati o jednom daru koji čovjeka čini duhovno bogatim i presretnim. To je nešto što ne možete nigdje kupiti, nigdje na cijelom ovom planetu. I da ste milijarder koji ovog trenutka može položiti na stol nebrojen novac, ne biste to mogli kupiti. Toga se ne možete dokopati ni vezama, iako je ono što se danas ne može kupiti ponekad moguće dobiti preko dobre veze. Krasotu o kojoj želim govoriti ne možete dobiti koliko god bile dobre vaše veze i utjecajni vaši prijatelji. Ne postoji ni mogućnost da do toga dođete sami. To se može primiti samo kao dar. To nešto veliko i prekrasno o čemu želim govoriti, nešto što se ne može kupiti ni dobiti po vezi, zove se oproštenje grijeha. Možda ste razočarani sada kada sam vam otkrio čemu se radi. Možda ste očekivali da će to biti nešto sasvim drugo. Vjerojatno se pitate, treba li to meni? Uvjeren sam da bi barem 50% ljudi, kada bi ih se upitalo trebaju li oproštenje grijeha, odgovorilo riječima: oproštenje grijeha? Što će mi to? Nedavno mi je neki mladić rekao: živimo u doba u kojem reklame određuju naše potrebe. Naši pradjedovi nisu ni znali za žvakaću gumu i cigarete. Uzastopnim reklamama na televiziji, radiju i plakatima dovedeni smo do toga da, na primjer, više ne možemo zamisliti život bez cigarete. Prvo je stvorena potreba, a tada slijedi prodaja. Mladić nastavi: crkva radi to isto. Ona kaže ljudima: treba vam oproštenje grijeha, i onda im ga prodaje. Razumijete li me? Nama to ne treba, ali vi u crkvama u nama probudite potrebu da biste nam tako mogli prodati svoju robu. Nije li tako? Da sada zaustavite nekoga na ulici i kažete mu: dobar dan, kako se zovete? Majer. Gospodine Majer, trebate li oproštenje grijeha? Gospodin Majer najvjerojatnije bih odgovorio: bah, ono što trebam su 2000 maraka, a ne oproštenje grijeha. Nije li mladić bio u pravu? Bi li bilo moguće u nekome stvoriti potrebu koju on nikada nije imao i onda odgovoriti na nju biblijskim naukom? Moram vam reći da je to strašna, pogrešna i grozna zabluda. Naša najveća životna potreba je oproštenje grijeha. Onaj tko tvrdi da mu ne treba oproštenje grijeha zacijelo ne poznaje svetog i strašnog Boga. Toliko se priča o Božoj ljubavi da jednostavno više ne znamo da je Bog, a to piše u Bibliji, strašan Bog. Ono što me šokiralo kada sam se probudio iz grešnog života bila je spoznaja: Boga se treba bojati. Onaj tko kaže ja ne trebam oproštenje grijeha, nema pojma o živome Bogu, o onom Bogu koji može i dušu i tijelo uništiti u paklu. Nemojte se zavaravati, čovjek može biti izgubljen. To kaže Isus, koji to svakako najbolje zna. I da cijeli svijet kaže mi to ne vjerujemo, onda bi cijeli svijet otišao u vječnu propast. Isus zaista zna najbolje o svemu tome. On nas je upozorio da ne bismo izgubili pravo na vječni život. Pa ipak se ljudi sa svim svojim grijesima usude reći: nama ne treba oproštenje grijeha. To crkva stvara potrebu koje u stvari u nama ni nema. Glupost! Ništa nam nije potrebnije od oproštenja grijeha. Moram opet ispripovjediti jedan doživljaj. Jednom sam govorio na velikom skupu u prekrasnom Cirihu. Skup se održavao u golemoj kongresnoj dvorani. Sva su mjesta bila popunjena tako da su ljudi morali stajati uza zidove. Dva su mi gospodina posebno upala u oči jer su se baš lijepo zabavljali. Vidjelo se po njima da su na predavanje došli iz čiste radoznalosti. Jedan je od njih imao lijepu kozju bradicu. Dopala mi se jer sam pomislio: šteta što ja ne mogu nositi takvu bradicu. Započevši propovjed, činio sam to tako da privučem pozornost baš te dvojice. I zaista su sa zanimanjem slušali. Ali tada sam spomenuo oproštenje grijeha. Istog trena kada sam to spomenuo, opazio sam kako se gospodin s bradicom podrugljivo nasmiješio i šapnuo nešto svom prijatelju. Kao što rekoh, bila je to golema dvorana. Obojica su bila daleko od mene.
Nisam mogao čuti što je onaj rekao svome prijatelju, ali po njegovu izrazu lica nagađao sam što je to moglo biti. Bilo je to nešto poput oproštenje grijeha, tipična vjerska brbljarija. I možda je pritom pomislio, pa nisam ja zločinac, meni ne treba oproštenje grijeha. I vi to mislite, nije li tako? Nisam ja zločinac, ne treba meni oproštenje grijeha. Pretpostavljam da je i on tako mislio. Odjednom me obuzeo bijes. Znam da pred Bogom nije u redu razbijesniti se, ali nisam si mogao pomoći. Samo trenutak, rekoh. Sada ću napraviti kratku stanku, a vi za to vrijeme odgovorite u sebi s da ili ne na pitanje koje ću vam postaviti. Želite li se za cijelu vječnost odreći mogućnosti oproštenja grijeha samo zato što sada mislite da vam oproštenje grijeha ne treba? Da ili ne? Pola minute su tisuće slušatelja zajedno sa mnom proveli u potpunoj tišini. Odjednom sam primijetio kako je čovjek s kozjom bradicom problijedio i naslonio se na zid. Toliko ga je to pogodilo. Vjerojatno je pomislio, sada doduše tvrdim, ja nisam zločinac, ali kada dođe vrijeme da umrem, kada više ne bude šale, tada bih ipak rado imao oproštenje grijeha. Ne bih ga se htio odreći za sva vremena. Slažete li se s njim ili ne? Neke sam izreke za života čuo nebrojeno puta. Jedna od njih, ne činim zlo i Boga se ne bojim. Ali zamislite, još nikad nisam čuo tako govoriti nekog mlađeg od 40 godina. Mladi ljudi vrlo dobro znaju da im je život ispunjen grijehom. Tek kad umrtvimo svoju savjest, dogodi nam se da nam izleti takva besmislica. I kad mi neko kaže ne činim zlo i Boga se ne bojim, ja mu odgovorim, vjerojatno imaš oko 40 godina. To što tako govoriš znači da pomalo postaješ senilan. Znači da si potpuno umrtvio svoju savjest. Tako dugo dok nam savjest nije umrtvljena, sasvim pouzdano znamo da ništa ne trebamo toliko kao oproštenje grijeha. Prije nekoliko godina zatekao se u Essenu američki rock pjevač Bill Haley. Tisuće mladih skupilo se u Grugahale slušati Haleya i njegov bend. Već tijekom prve pjesme počeli su polako, ali sigurno uništavati dvoranu. Kasnije je izračunato da je učinjena šteta od 60.000 njemačkih maraka. Jedan mi je mladi policajac rekao, sjedio sam u prvom redu i morao sam se čvrsto uhvatiti rukama za sjedalo da ne bih i ja sudjelovao u divljanju. Sutradan sam prolazio središtem grada i spazio trojicu mladića koji su mi izgledali kao da su i oni bili na sinoćnjem koncertu. Priđoh im i pozdravih. Dobar dan. Kladim se da ste sinoć bili na Haleyevu koncertu. Naravno, velečasni. O, začudih se. Zar se poznajemo? Baš mi je drago. Objasnite mi, molim vas, ne mogu shvatiti zašto ste uništili dvoranu. A, gospodine Bush, učinili smo to iz očaja. Što? Upitah. Iz očaja? Pa zbog čega ste bili očajni? To ni sami ne znamo, biješe njihov odgovor. Poznati danski teolog i filozof Søren Kierkegaard ispričao je svojedobno kako je kao dijete često izlazio s ocem u šetnju. Ponekad bi otac zastao i zamišljeno pogledao svog sina. Tako je bilo i jednom kad mu je rekao, drago dijete, u tvojoj je nutrini prikriven očaj. Kad sam to pročitao, pomislih, kad je netko 40 godina župnik u Velegradu, onda otkrije da je tako sa svakim ljudskim bićem. Je li vam poznat taj nutarnji životni očaj? Reći ću vam odakle dolazi. Poduzmimo malo istraživačko putovanje kroz naša srca. Za to ću upotrijebiti jednu ilustraciju. Kao župnik u rudarskoj oblasti često sam se spuštao u rudnike. To je divno iskustvo. Dobijete radno odijelo, stavite zaštitnu kacigu na glavu, uđete u dizalo i spustite se u dubinu. Na primjer, do 8. razine. Može li se dublje? Može, ali dalje se nitko ne spušta jer je dole močvara. Ondje se skuplja sva voda koja dotječe iz rudnika, pa su rudari to mjesto s razlogom nazvali močvarom. Otkad živim u Essenu, samo sam jedanput čuo da je pukla sajla na dizalu. Tada se kabina dizala srvala u dubinu, u močvaru. Užasno. Ta močvara u rudniku postala mi je slikom nas ljudi. Svi vi znate da u našem životu postoji mnogo razina. Naizgled možemo biti veseli i odavati dojam da je s nama sve u redu, ali u našoj nutrini je sasvim drukčije. Čovjek se može smijati, a biti potpuno tužan. Ponekad možemo izgledati kao da život shvaćamo kao igru,
no duboko u nama, u našoj duši, u našem srcu, skriven je duboki očaj. Tako kažu liječnici i filozofi, tako kažu psiholozi i psihijatri. O tome govore i filmovi i romani. Nevjerojatno je kako se ponekad očituju očaj i strah. Jedan psihijatar mi reče, nemate pojma koliko mladeži dolazi u moju ordinaciju. Ipak se većina ne pita odakle dolaze očajanje i strah, već ih se pokušavaju riješiti pomoću alkohola i droge. Mnogo bi bilo bolje suočiti se s istinom. To da se u dubini ljudskog srca krije očaj nije suvremeno otkriće. Nevjerojatno je da su pisci Biblije to tvrdili prije skoro 3000 godina. No osim dijagnoze, Biblija nam otkriva i razlog zbog čega je tako. Biblija kaže da smo od Adamova pada u grijeh udaljeni od Boga i da od tada živimo izvan svog elementa, a Bog je naš prirodni element u kojem trebamo živjeti. Biblija još kaže da se mi u stvari bojimo Božjeg suda i odgovornosti za vlastite živote. Ali najvažniji uzrok dubokog očaja našeg srca ipak ostaju naši grijesi, naša krivica pred Bogom. To je najveći problem našeg života, problem koji ne možemo sami riješiti. Toga smo itekako svjesni, zato u našim srcima i postoji takav očaj. Trebamo li oproštenje grijeha? Naravno da trebamo. Ništa ne trebamo toliko kao oproštenje grijeha. A što je grijeh? Grijeh je sve što nas odvaja od Boga. Mi smo se rodili kao grešnici. Dopustite da opet uzmem jedan primjer. Dijete rođeno u Engleskoj za vrijeme Drugog svjetskog rata sigurno nije imalo ništa protiv nas Nijemaca. Ali pripadalo je protivničkoj strani. Tako smo i mi po naravi rođeni na strani koja je protivna Bogu na ovome svijetu. Time smo od samog rođenja odvojeni od Boga. Od tada smo se još više odijelili od Boga time što smo između njega i sebe podignuli zid svojih grijeha. Svako kršenje Božjih zapovjedi je kao jedna cigla koju dodajemo tom zidu. Stoga je grijeh neugodna stvarnost s kojom živimo. Moram vam ispričati kako sam postao svjestan da je grijeh strašna stvarnost i da se ni jedan grijeh ne može ispraviti. Imao sam divnog oca s kojim sam bio u jako dobrim odnosima. Jednog sam dana bio u sobici u potkrovlju i učio za ispit. Kada se odozdo začu poziv, Wilhelme! Provirivši kroz prozorčić upitah oca koji me zvao. Što se dogodilo? Gdje gori? Moram poći u grad, reče mi. Hoćeš li sa mnom? U društvu je ljepše. Ali tata, rekoh mu, upravo učim za ispit. Sad mi se baš ne ide. Onda idem sam, odgovori otac. 14 dana nakon toga bio je mrtav. Tada je u nas još vladao običaj da mrtvac do sahrane ostane u kući. Mi sinovi ostali smo bdjeti pokraj otvorena lijesa. Bila je tiha noć. Svi su spavali, a ja sam ostao sam sjediti kraj otvorena lijesa. Odjednom se sjetih kako me prije 2 tjedna otac zamolio da ga pratim u grad, a ja sam ga odbio. Pogledah ga i rekoh, ah tata, moli me još jedanput. Ako hoćeš, ići ću i 100 kilometara s tobom. Njegova su usta ostala zatvorena. Odjednom sam shvatio, taj moj mali propust je strašna stvarnost. Da na raspolaganju imam cijelu vječnost, ne bih to mogao ispraviti. Što mislite, koliko je grijeha u našim životima? Koliko propusta? Kako da budemo radosni kad nas grijesi i propusti neprekidno pritišću? Bez oproštenja grijeha ne možemo biti zadovoljni u životu. A kad umremo, kako će biti onda? Želite li ponijeti svoje grijehe sa sobom u vječnost? Često sam razmišljao kako će biti sa mnom. U mojim je godinama sasvim prirodno razmišljati o tome. Za sada me još zadržava jedna draga ruka, ali dolazi trenutak kada ću je morati ispustiti. U tom će trenutku brod moga života u tišini doploviti pred Boga, pred njegovo lice. Vjerujte mi, to je upravo tako. Odjednom se nađete pred njim. Sa svim svojim grijesima, sa svim svojim propustima pojavite se pred živim, svetim Bogom. Zaprepastit ćete se kad otkrijete, pa sa sobom sam donio sav svoj grijeh i sve svoje propuste. Trebamo li oproštenje grijeha? Ne postoji ništa na ovom svijetu što bi nam trebalo više od oproštenja grijeha. Ono nam je potrebnije od svagdanjeg kruha. Gdje ga mogu pronaći? Postoji li nešto što može izbrisati našu prošlost? Ako postoji, gdje to mogu pronaći?
Ispričao sam vam priču o svom ocu. Svoju pogrešku s ocem više nisam mogao ispraviti. Razumijete li to? Mi nikako ne možemo ispraviti svoju krivicu. Posljedice naših pogrešaka ostaju pred Bogom. Učinjeno je nešto što će trebati platiti. Isusov učenik Juda prodao je svog spasitelja za 30 srebrnih novčića. Kada je vidio što je učinio, sve mu je postalo jasno. Pogriješio sam. Uzmite natrag svoj novac. Želim sve popraviti. Slegnuli su ramenima i odgovorili mu: što se to nas tiče? To je tvoja stvar. I vi se možete obratiti kome hoćete, ali svako će vam odgovoriti: to je tvoja stvar. No je li moguće da nam grijesi i propusti budu izbrisani i oprošteni? Gdje to postoji? Tko nam može dati oproštenje grijeha? Dragi prijatelji, na to nam pitanje odgovaraju svi Božji ljudi iz Biblije, od knjige Postanka do Otkrivenja. Biblijska je poruka jasna. Oproštenje grijeha postoji. Gdje? Pođite opet sa mnom od Jeruzalemskih vrata do brda Golgote. Ne obazirite se na okupljenu gomilu, niti na dvojicu razbojnika. Ne obazirite se na rimske vojnike. Pogledajte čovjeka raspeta na srednjem križu. Tko je taj čovjek u sredini? On nije čovjek poput nas. Jednom je stajao pred okupljenom svjetinom i rekao im: tko mi može dokazati kakvu krivnju? Tada se nije našao nitko tko bi mu se usudio reći riječ. To se ne bi usudio pitati ni jedan od nas. Tada su ga odveli pred rimskog upravitelja Pilata i židovsko veliko vijeće. Ni oni nisu našli ništa za što bi ga osudili. On nije jedan od nas. Njemu ne treba oproštenje grijeha, a ipak je visio na križu. Tko je taj čovjek? On ne potječe iz našeg svijeta, već je došao iz jedne druge dimenzije, iz Božjeg svijeta. Govorim o Isusu, Sinu Božjem. On visi na križu. Zašto? Zbog koga? Dragi prijatelji, Bog je pravedan. On mora kazniti grijeh. On je naše grijehe stavio na Isusa, svog Sina, i na Isusu ih osudio. Kazna je bila na njemu radi našeg mira. To je najveća poruka Biblije. Isus je umjesto nas podnio Božju kaznu za grijehe da bismo mi mogli imati mir. Eto, tu je oproštenje grijeha. Gdje se mogu riješiti svojih grijeha? Gdje mogu dobiti mir s Bogom? Pod križem. Krv njegova Sina, Isusa Krista, čisti nas od svakog grijeha. Neka nam Bog pomogne da prihvatimo tu činjenicu. Iz tiska je izašla zanimljiva knjiga Amerikanca Williama Halla. Bio je to dušebrižnik koji je 13 puta posjetio višestrukog ubojicu Adolfa Eichmana dok je ovaj bio u zatvoru. U ćeliji je vodio duge razgovore s njim i pratio ga do vješala gdje je smaknut. Bio je nazočan čak i kada je njegov pepeo bačen u Sredozemno more. Sadržaj svojih razgovora s Eichmannom objavio je pod nazivom Bitka za dušu. Na početku knjige piše: moj je cilj bio spasiti tog strašnog grešnika da ne ode u pakao. Potresno je kako je taj čovjek koji je, sjedeći za svojim pisaćim stolom, poslao u smrt milijune i uvukao svijet u užasnu patnju, do posljednjeg trenutka govorio: ne trebam nikoga tko bi umro za mene, ne treba mi oproštenje grijeha, ja to ne želim. Želite li i vi ići Eichmannovim stopama i umrijeti na takav način? Ne? Ako ne želite, tada se svim srcem obratite Isusu, Sinu Božjemu, koji nam jedini na svijetu može oprostiti grijehe, koji je umro za to da bi svojom smrću platio sve što smo mi skrivili. Tijekom tih razgovora s Eichmannom, dušobrižnik Hall bojao se ponuditi mu spasenje po krvi Isusa Krista. Može li u stvari takav čovjek dobiti oproštenje grijeha? Da! Krv Isusa Krista, Sina Božjega, čisti nas od svih grijeha, ali ja ga moram upoznati, zamoliti ga za oproštenje i čvrsto prihvatiti činjenicu da je on platio za njih na križu. Tada će biti, kao što kaže pjesma, dragocjena krv Kristova od grijeha čisti me. Biblija donosi brojne ilustracije da bi nam objasnila kako raspeti i uskrsli Gospodin Isus oprašta grijehe. Nadam se da znate kako Isus nije ostao u grobu, nego je uskrsnuo nakon 3 dana. Uzmite za primjer jamca. Jamac je čovjek koji jamči da će platiti moj dug ako ga ne budem mogao podmiriti. Neko mora platiti. U životu je uvijek tako. Dug ne ostaje nenaplaćen.
nekoga uvijek mora platiti. Za svaki grijeh koji u životu počinimo, obvezni smo Bogu. Biblija kaže, plaća za grijeh je smrt. Bog zahtjeva da životom platimo za svoje grijehe. No tada dolazi Isus i odlazi u smrt za naše grijehe da bismo mi mogli imati život. On je naš jamac pred Bogom. Preostaje vam samo dvoje. Ili ćete sami platiti za svoje grijehe u paklu, ili ćete doći k Isusu i reći mu, Gospodine Isuse, želim prihvatiti da si ti platio za moje grijehe. Ernst Gottlieb Woltersdorf u jednoj pjesmi reče, ostadog bez riječi, tad jamac se pojavi, što grijehe mi ponese. Dug moj preuze nase i cijelog ga isplati. Od hrpe grijeha ne ostane ni trun. Ta se istina može lijepo prikazati biblijskom slikom otkupnine. Zamislite čovjeka koga su uhvatili trgovci robljem. On ne može otkupiti sama sebe. Tada na tržnicu robova dođe ljubazni gospodin i spazi izložene robove. Srce mu zakuca jače i on upita, koliko vrijedi ovaj rob? Želim ga otkupiti da bude slobodan. Od kojeg će trenutka taj rob biti slobodan? Od trenutka kada za njega bude isplaćen i posljednji novčić. Gospodin Isus je na Golgoti platio i posljednji novčić. Ono što vam preostaje jest prihvatiti to i reći, Gospodine Isuse, stavljam pred tebe sve svoje grijehe i vjerujem da si ti platio za svaki moj grijeh. Isus otkupljuje, Isus oslobađa robove. Philip Friedrich Hiller pjeva, grijesi su oprošteni, to je riječ života, izmučen u duhu, jesu u Isusovo ime. Biblija donosi nove i nove slike, a jedna od njih je i slika pomirenja. I najzaostaliji divljak zna da mu je potrebno pomirenje. Zbog toga u svim religijama postoje svećenici koji prinose nekakvu žrtvu pomirnicu. Ali Bog poznaje i priznaje samo jednu žrtvu pomirnicu. Evo jaganjca Božeg koji oduzima grijehe svijeta. Mnogi su svećenici prinijeli velik broj žrtava, no Isus je svećenik koji pomiruje s Bogom. On je i žrtva po kojoj je moguće pomiriti se s Bogom. Samo nas On može pomiriti s Bogom. Albert Knapp u jednoj pjesmi reče, vječno pred očima mi prizor, kako on ko tiho janje, krvav sav i blijed, na drvu križa visi tam. I na me pomisli kad kriknu, svršeno je. Sljedeća biblijska slika je pranje. Jedan je kršćanin napisao drugome, on nas uzljubi i svojom nas krvlju opra od naših grijeha. Poznata vam je priča o izgubljenom sinu koji na koncu završava u prljavštini među svinjama. Koliko je samo ljudi završilo među svinjama? Na to se može reći samo šteta za njih. Ali izgubljeni sin je došao k sebi i otrčao, onakav kakav je bio, kući u očev zagrljaj. On se nije prvo okupao, kupio odijelo i nove cipele. Došao je onakav kakav je bio. Tada ga je otac očistio i dao mu novo odijelo. Mnogi misle da se prvo moraju popraviti, pa tek onda postati kršćanima. To je katastrofalna zabluda. K Isusu moramo doći ovakvi kakvi jesmo, prljavi. A kako je samo prljav i jadan naš život? Dođite k Isusu onakvi kakvi jeste. On će vas oprati i bit ćete čisti. On će učiniti sve novo. Krv Isusa Krista, Sina Božjega, čisti nas od svakog grijeha. Tako to svjedoči apostol Ivan. Tim riječima možemo i mi posvjedočiti. Ne mogu vam sada navesti sve biblijske slike. Mislim da bi bilo mnogo bolje da sami počnete čitati Bibliju, tako da bolje upoznate divnu poruku o oproštenju grijeha. Kako biti sretni u životu ako nas neprestano pritišću naši grijesi i prijestupi? To ne možemo postići sve dok se ne riješimo tog tereta. A tereta grijeha mogu se riješiti samo kad pronađem Isusa i kroz njega doživim oproštenje grijeha. Tada nestaju naši strahovi i onaj duboki očaj koji nas je do tada ispunjavao. Kada primite Isusa, bit će vam kao da ste izišli iz mračnog podruma straha na proljetno svjetlo Božje milosti. To je ono što vam želim od sveg srca. Dakle, trebamo li oproštenje grijeha? Naravno. Gdje ga možemo dobiti? Kod Isusa raspetog i uskrslog Spasitelja. Kako dobiti oproštenje? Sada, nadam se, neki od vas misle, to je prava stvar. Zasigurno je predivno imati oproštenje grijeha.
Ali kako doći do toga? Nijedne novine ne izvješćuju o tome, nijedan suvremeni roman ne donosi nešto o toj temi, pa ni u filmovima još ne vidjeh da bi se govorilo o tome. Kako doći do toga? Da, zaista, kako doći do toga? Tu ni jedan drugome ne možemo biti od velike pomoći. Najbolje je da još danas potražite neko tiho mjesto i zazovete Isusa. On je uskrsnuo i danas je živ. U Bibliji su oni koji su postali vjernicima opisani ovim riječima. Svi koji su zazvali Isusovo ime. Učinite i vi to. Pozovite Isusa. Je li vam poznat izraz nazvati? Naziva se telefonom. A jeste li znali da vi imate izravnu vezu s Isusom? Ta je veza već dugo mrtva. Imate izravnu vezu s Isusom, a možda još nikad niste koristili. To je žalosno. Pozovite ga sada, ne trebate dugo birati broj. Recite samo, Gospodine Isuse, i on je već na liniji. On je već tu. To je ono što nazivamo molitvom. A što reći? Jednostavno mu recite sve što vam je na srcu. Recite mu, Gospodine Isuse, u grešnim sam odnosima s jednim muškarcem. Ne mogu se sama osloboditi grijeha u kojem živim. Ne mogu više živjeti u grijehu, pomozi mi, molim te. Gospodine Isuse, teško mi je preživjeti mjesec s plaćom koju zaradim na ovom radnom mjestu. Ne znam kako drugi uopće mogu preživjeti. Ne mogu više izdržati tu neizvjesnost. Molim te, pomozi mi. Gospodine Isuse, nevjeran sam ženi. Ne mogu se popraviti. Gospodine Isuse, pomozi mi. Razumijete li to? Na toj liniji Isusu možete povjeriti ono što ne možete ni jednom čovjeku. On vas sluša. Olakšajte se. To je pravo oslobođenje. Recite mu sve svoje grijehe. Upitajte ga, Gospodine Isuse, onaj župnik Bush reče da tvoja krv čisti od svih nečistoća. Je li to istina? Recite mu to. Nazovite ga još danas. Počnite razgovarati s Isusom putem linije koja se tako dugo nije upotrebljavala. Ostanite stalno na vezi. Vi možete razgovarati s njime. Pridružite se ljudima koji su zazivali ime Isusovo. Da, reći ćete, sve ću mu reći, ali neću čuti ni riječ od njega. Mogu vam reći da se varate. Pazite, sada ću vam reći na kojoj liniji trebate govoriti s njim. Nabavite Novi Zavjet i čitajte ga. Kasnije čitajte Stari Zavjet. Ali nemojte s njim započeti. Pretežak je za početak. Počnite s Novim Zavjetom, s Ivanovim evanđeljem. Tada čitajte Lukino evanđelje. Čitajte evanđelje kao što čitate novinska izvješća. Tada ćete shvatiti, pa to on govori. Po tome se Biblija razlikuje od ostalih knjiga. Po tome što nam putem te linije govori živi Gospodin. Jedan mi je čovjek rekao, kada želim čuti Boga, odem u šumu. Ja mu na to odgovorih, to je glupost. Kada ja idem u šumu, tada slušam šum lišća, crkut ptica i žubor potoka. To je prekrasno. Ali mi šuma ne može reći jesu li moji grijesi oprošteni, kako zadobiti čisto srce i jesam li u Božoj milosti. To mi Bog može reći jedino kroz Bibliju. Odvojite barem 15 minuta na dan za Isusa. Tada ga zazovite i sve mu recite. Gospodine, danas imam toliko toga važnog za obaviti. Sam to ne mogu privesti kraju. Shvaćate li? Recite mu baš sve. Tada otvorite Novi Zavjet i pročitajte pola poglavlja. Gospodine Isuse, sada ti govori. Odjednom će vam Bog poslati svoju riječ. Reći ćete sami sebi, pa to je za mene. Podcrtajte to. Najbolje da sa strane napišete i datum. Jedanput sam još kao mladić posjetio jednu veliku obitelj. Na glasoviru u salonu stajala je Biblija. Uzeo sam je u ruke i listao. Mnogi su reci bili označeni crvenom i zelenom bojom, a pokraj njih ispisani datumi. Tada upitam, kome pripada ova Biblija? Našoj Emi, rekoše mi ukućani. Pogledah Emu i oženih se njome. Takvu sam djevojku htio za ženu. Djevojku koja je prihvatila da Isus govori s nama putem te linije i nikako drukčije. Pozli mi kad vidim kako se danas mnogi svađaju oko Biblije. Kažu i Bibliju su napisali samo ljudi i još koje kakve gluposti. Već mi je to dosadno slušati. U Prvom svjetskom ratu neko sam vrijeme bio telefonist. Tada još nismo imali bežičnu vezu, već male uređaje povezane žicom. Jednog dana morao sam do promatračnice na nekom brdu.
Ondje još nije bilo nikakva zaklona, pa sam legao na tlo dok sam spajao žice. Tada je preko brda naišao lakše ranjeni vojnik. Viknuh mu: "Čovječe, lezi! Otkrili su nas! Uskoro će zapucati!" On se bacio na tlo, dopuzao do mene i rekao mi: "Lakše sam ranjen, sada ću kući na oporavak." "Hej, pa ti imaš stari aparat." "Da," promrmljah, "stari model." "I kontakti su mu oštećeni." "Da," potvrdih. "Gle, pa tu nedostaje jedan dio," reče on, a u meni zakipi: "Začepi, nemam vremena slušati tvoje kritiziranje, moram uspostaviti vezu." Isto i s Biblijom. Ja želim slušati Isusov glas, a onda dođu neki i govore: "I Bibliju su napisali samo ljudi." Na to mogu odgovoriti jedino: umuknite, u njoj ja slušam Isusov glas. Ne dajte da od vas prave budale. Isus nam govori putem te linije: tražite društvo takvih koji žele ići istim putem. Razgovarajući s ljudima velim im sve to, a oni uvijek reagiraju riječima: "Ah, to je za stare bakice. U crkvama su sami starci." Zato se radujem što sam u posljednjih 30 godina, tijekom kojih sam bio dušebrižnik za mladež, upoznao mnoge mlade koji vam mogu potvrditi sve ovo što sam vam ispričao. Da postoji oproštenje grijeha, da je moguće razgovarati s Isusom i da on odgovara. Potražite zajedništvo s takvima koji su također imali doživljaje s Isusom. Lako je pronaći ljude koji zajedno s Isusom žele ići putem koji vodi. I sada Isus stoji pred vama i govori vam: dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, jer vas grijesi i prijestupi neprestano pritišću. Postoji ja ću vam dati odmor.